Ghost Recon Future Soldier je taktička pucačina izdavača Ubisoft i objavljena je 2012. godine za PlayStation 3, Xbox 360 i PC. U igri se igrači nalaze u ulozi pripadnika Ghost Teama. Ovaj put u bliskoj budućnosti gdje se suočavaju sa globalnim prijetnjama i terorističkim organizacijama koje pokušavaju destabilizovati svjetski poredak. Glavni likovi u igri su članovi Ghost Teama, uključujući kapetana Scott Mitchella, njegovog partnera John Kozaka i nekoliko drugih vojnika sa jedinstvenim veštinama i sposobnostima. Priča se vrti oko niza misija koje se izvode u različitim dijelovima svijeta, a koje su povezane sa različitim prijetnjama poput nuklearnog terorizma i kriminalnih organizacija. Kroz igru igrači se suočavaju sa različitim izazovima i moraju koristiti svoje vještine i taktike da bi uspješno izvršili misije. Jedan značajan element igre je kamuflažna tehnologija koja omogućava igračima da se kamufliraju i sakriju od neprijatelja, omogućavajući im da se približe neprijatelju na taktički način. Također postoji i multiplayer način igre koji omogućava igračima da igraju zajedno s drugim igračima u različitim timskim načinima igre. Ukupno gledano, Ghost Recon Future Soldier je igra koja kombinuje taktičko planiranje i pucačinu u jedinstvenu igračku avanturu koju su igrači širom svijeta cenili.